Vijećnici su danas raspravljali o nacrtu proračuna u kojem postoji poprilična rupa koja iznosi oko 5 milijuna maraka zbog epidemije koronavirusa, kazao je mostarski gradonačelnik Mario Kordić. Ovu rupu budžetsku predsjednik i ja komuniciramo sa elektroprivredama da probamo to nekako pokrpati. Mislim da smo na dobrom tragu, tako da ja sam optimističan. Čak smo uspjeli i u nacrt staviti nekakve i socijalne mjere koje ćemo iskomunicirati s vijećnicima, pa ako budu svi za, mislim da ćemo biti svi zadovoljni s budžetom. Kakav jest, naravno svima bi bilo draže da ima više novca u budžetu, ali evo, pokušat ćemo biti racionalni, operativni i da probamo nekako progurati ovaj teški period. Gradonačelnik je podsjetio kako je proračun formiran. Tako da imamo jedan opći dio, pa imamo kapitalni budžet u kojima su i projekti i ostalo, tako da on će vam izgledati sad puno veći nego što on stvarno jeste, a to je negdje 89 miliona maraka. Međutim, tu je jako puno prenešenih sredstava, a budžet onaj stvarni, taj opći fond je negdje oko 40 i nešto miliona, što je opet nešto više nego što je bio do sada budžet. Iz opozicije su kazali kako će proračun biti blokiran zbog kolizije sa starim statutom i načinom preraspodjele novca. U starom statutu imamo odredbu da komisiju čine tri vijećnika s tog područja, znamo da se broj vijećnika s tih područja promijenio. Tako da imamo situaciju da će ta sredstva biti blokirana sve do onog momenta dok ne napravimo izmjene statuta grada Mostara i ne uvedemo koliko koje područje ima vijećnika, odnosno koliko koja komisija i ko čini komisiju gradskog područja. Na stolu pred vijećnicima našao se prijedlog imenovanja glavne savjetnice gradonačelnika Radmile Komadine. U medijima se špekuliralo kako je većina članova povjerenstva za izbor i imenovanje glasovalo protiv njezinog imenovanja, koja je na toj funkciji od 2006. godine. Salem Marić je rekao kako je riječ o nesporazumu. Ne može pasti nešto, to je radno tijelo gradskog vijeća, komisija za izbor i imenovanje. Njena obaveza je samo da pregleda materijale koji idu na sjednicu gradskog vijeća i kažu da li su suglasnosti. Ne odlučuju oni, vijeće odlučuje o izborima. A mora proći prijetvornu komisiju za izbor i imenovanje, a nikakva njihova odluka niti se očekivalo, niti se traži od komisije da ona vrši glasanje. Kordić je rekao kako je jasna procedura, te kako savjetnik mora biti izabran od četiri vijećnika srpske nacionalnosti. Prijedlog moj osobno jest da to bude gospođa Radmila Komadina. Klub vijećnika i srpskog naroda se slaže s tim prijedlogom nakon konsultacija i idem u redovitu proceduru izbora glavnog savjetnika grada Mostara. Između ostalog, danas se razgovaralo o izradi programa rada gradskog vijeća, te prvi put nakon 8 godina na stolu su imovinski predmeti koji su od prošlog saziva gradskog vijeća u obradi.